Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo brzu pitu sa tikvicama. Brzi doručak. Mogu li tikvice biti ukusnije od mesa? Na ovaj način probajte i uvjerite se. Brzi uljevak sa tikvicama. Pripremite 2 tikvice. Tikvice oguliti i narendati. Dodajemo i ostale sastojke. U veću posudu pomiješajte 2 jajeta, 1 čašu jogurta, 200 ml, 3 kašike ulja. Može obično ili maslinovo ulje. 1 kašičicu soli. 1 čašu kukuruznog brašna. 1 kašičicu praška za pecivo. Sve dobro promiješajte. Hvala što pratite moj kanal. Ukoliko se možda još niste pretplatili, možete to učiniti sada. Uvijek ostavite like i komentar ispod videa. Ostalo je još dodati 1 čašu bijelog brašna. Čaša je od 250 ml. Jednostavan recept sa mjerama na čaše. U smjesu dodajemo tikvice. Sve promiješati i smjesa je spremna za pečenje. Po želji u smjesu možete dodati 1 kašičicu kurkume za boju, a kurkuma je i zdrava. Vjerujem da će vam se ovaj recept dopasti, koji je i ujedno i veoma poznat. Odlična ideja za brzi doručak, ručak ili večeru. Tepsiju za pečenje premazati sa malo ulja i rasporediti smjesu. Pokazujem jednostavne recepte na mom kanalu za kuhanje. Recepti za svaki dan. Posjetite kanal i komentarišite koji vam se recepti dopadaju. Pripremljenu pitu pečemo u dobro zagrijanoj revni na 200 stepeni 30 minuta. Na kraju pečenu pitu premazati sa smjesom vrhnja i sira. Malo posoliti i bude veoma ukusno. Vjerujem da je ovo odlična ideja za današnji doručak. Ukoliko vam se recept dopada, lajkajte video ispod i ostavite komentar. Podijelite recept sa prijateljima na društvenim mrežama, da i oni znaju jednostavne recepte za doručak.
Hvala vam na gledanju i puno pozdrava do idućeg videa.